Ljudi moji, pozdrav još jednom od mene, dobrodošli u još jednu epizodu ovdje na kanalu Territory Room. Bez obzira na ove dane koje su jednostavno zbog jednog virusa nas potpuno naveli na to da budemo i ostanemo non stop uz vlastite domove, ova epizoda će vam, moja vjerujem, biti puno zanimljiva, a riječ će biti o jednoj knjizi koja je meni osobno donijela veliko poznanstvo i veliki utjecaj na sve ovo što se danas dešava u jednom velikom, najbržem cirkusu i zbog kojeg sam jednostavno ponosan i dan danas sretan što ju imam u vlastitoj kolekciji, a riječ je o knjizi za Formulu 1. Ovu knjigu su napravili Mark Venables i Behram Kapadia, najveći spisatelji i pratioci Formule 1 i cjelokupnog motosporta u Velikoj Britaniji i cijelome svijetu, a uvod u tu knjigu napisao je bivši svjetski prvak Francuz Alain Prost. Ujedno, ova knjiga za mene je osobno najvažnija stvar koja mi je donijela veliko poznanstvo sa Formulom 1 i zbog koje i dan danas se koristim vlastitim znanjem i koja mi puno više dava prilike raspoznat neke stvari u cjelokupnom svijetu Formule 1. Ovo sam knjigu dobio jako davno od svojih roditelja, još samo onih godina u vrlo zanimljivom trenutku kada je Michael Schumacher osvojio svoju 6. titulu prvaka svijeta, a time tada prestigavši legendarnog Juana Manuela Fangija po broju osvojenih naslova. I točnije 2 mjeseca nakon što je Schumacher potvrdio naslov prvaka za Božić 2003. godine, ja sam ispod bora dobio ovu knjigu. Bilo je to za mene jedna sasvim prelijepa novost. Iako je te 2003. godine doduše također izašla jedna knjiga koju sam drage volje više želio, možda čak od ove same knjige, a riječ je naravno bila o onoj knjizi koja je izašla od riječkog stručnjaka i znalca za Formulu 1 matuljca Gorana Slavića, ali bez obzira na to što tu knjigu ni do dan danas nisam nikad dobio, a želim ju također imati u vlastitoj kolekciji, ova knjiga je također za mene jedna velika čast i jedno veliko zadovoljstvo koju imam u vlastitoj kolekciji i koju ću apsolutno još dugo imati bez obzira što se uopće dalje događalo. U ovoj knjizi koju su napisali poznati spisatelji motosporta i Formule 1, u njoj možete pronaći gotovo sve pojedine slike i natuknice koje su jednostavno doprinijele bolitku i Formuli 1 koju danas većina nas zna. Tako da odmah na toj prvoj stranici možete pročitati cjelokupni uvod kako je Formula 1 prolazila kroz sva pojedina razdoblja, što izvan samog vremena Formule 1, dok su naravno prolazile prije i poslije prvoga i naravno drugoga svjetskog rata, sve do prvog pravog prvenstva Formule 1 u kojem su se utrke bodovale. I kroz sve ono kroz što je Formula 1 jasno prolazila, a to su same tehnologije, same gume na kojima jasno imate tu pojedine natakmice i pravila njezina, jednako kao i sva ona pravila koja se tiču ne samo Formule 1, već i cjelokupnog svijeta motosporta, a to su jasno signalizacije, samih zastavica i jednostavno pod ovom svemu Formula 1 se jasno zalaže za
cjelokupnu njezinu evoluciju i njezin sam DNK koje su jasno prolazile što po samim kokpitima Formule 1 i koji su nekad davno izgledali poput samih sanduka, a danas ih jasno znamo po onim monokopima i jasno karbonskih vlaknama po kojim se današnji bolidi rade. Osim samih tih uvoda koje se tiču samih pravila i cjelokupne prošlosti Formule 1, u toj knjizi također možete se jasno upoznati i sa svim velikanima i bivšim svjetskim prvacima Formule 1, jednako kao što se također možete ovdje upoznati i sa svim bivšim momčadima i onim današnjima u Formuli 1 koje su također doprinijele puno više tome da stvaraju i evoluiraju Formulu 1 koja je bila nekad i koju jasno danas znamo kroz razne tehnologije i razne mogućnosti koje se tiču njezinih samih brzina i koje se jasno tiču mnogobrojnih njezinih evolucija, što po samom izgledu, što jasno po svakojakom izgledu samih krilaca prednjih i stražnjih krila i naravno ono najbitnije po čemu jasno znamo Formulu 1, a to je downforce. U ovoj knjizi također se možete upoznati i sa svim legendarnim stazama koje su se održavale za svjetsko prvenstvo Formula 1, a koje su meni osobno također donijele moje pravo poznanstvo da također po svim tim stazama prepoznam njezin izgled i koje su mi također donijele do toga da se upoznam sa cjelokupnim svijetom motosporta. Ova knjiga je jednostavno jedan dobar priručnik da se puno više nauči u njoj i da vi koji tek počinjete pratiti Formulu 1, počinjete se upoznavati sa njom i sa cjelokupnom poviješću, jasno vam preporučujem ovu knjigu, jer uz takvu ćete knjigu kao ovu puno se više upoznati sa Formulom 1, koja će vam također puno više donijeti u velikom raspoznavanju i puno vam više omogućiti vam da puno bolje pratite Formulu 1 i sve važnije novosti oko nje same. I ja se nadam da sam vam sve prikazao što sam dao prikazati u ovoj knjizi. Ja se nadam da vam ništa još nisam propustio i da vam je ova epizoda dobro poslužila da se upoznate, da vas upoznam detaljno sa ovom knjigom ovdje. Stoga ljudi, prije nego što se odjavim i završim ovu epizodu, bacite like, bacite subscribe, dajte barem jedno mišljenje ispod videa i bez obzira što su ova vremena zaista teška i u kojem zaista smo svi primorani ostati u svojim kućama, ne bi bilo loše da malo pogledate svaki moj pojedini video, svaku pojedinu epizodu, jer ovo je ujedno jedan od kanala u kojem ne vidite gotovo svaki dan, koji nije jedan od svakih pojedinih stranih kanala, svakojak i na engleskom. Ovo je jedan od rijetkih kanala na Balkanu u kojem možete vidjeti sve što vam mogu prikazati sa Formulom 1, jednako kao što vam mogu prikazati i sa svim pojedinim igricama, puno više onim trkačima, jednako kao i sa svim onim možda pojedinim stvarima koje nisu vezane ne samo uz Formulu 1 i motosport, jednako i za sve pojedine filmove koje su napravljeni po trkačoj tematici. Tako da ljudi, nabacite barem više lajkova i subscribera da bude još više toga, jer meni bi to osobno bilo puno važnije i donijelo bi mi više od svega pojedinog. Stoga ljudi, ostanite doma, pozdrav i nigdje
nemojte žuriti.